Razlog moje aplikacije za boravišnu rezidenciju u CERN-u bio je moj dosadašnji fokus rada i mogućnost boravka u centru takve reputacije i direktnog dijaloga sa znanstvenicima centra u svrhu rada na mom novom projektu. Želio bih razviti rad u CERN-u na dva bazična nivoa koji će se dešavati prije, za vrijeme i nakon mog boravka u CERN-u. Prvi, korištenje postojeće strukture već izvedenog rada bez naziva 2016. kao baze za novi kontekst. Drugi će biti rezultat istraživanja u CERN-u, međusobne komunikacije sa znanstvenicima CERN-a i boljeg razumijevanja znanstvenih implikacija vremensko-prostornih istraživanja koji se provode u CERN-u i koji će mi donijeti promjene i impulse za daljnje razvijanje navedenog projekta. U kasnijoj fazi ću raditi na materializaciji projekta i njegovoj prezentaciji u galerijsko-muzejskom kontekstu. Unutar suvremene umjetničke prakse, zadnjih godina sve više umjetnika radi na graničnim područjima znanosti i umjetnosti. Mišljenja sam da oba dvije strane profitiraju u tom dijalogu koji postaje jako zanimljivim u sve većem otvaranju prema drugačijim načinima razmišljanja.